I čujete, ovo je prva hrvatska svijeća koja je bila zapaljena u 4. mjesecu 1991. godine pred Vojnim sudom u Zagrebu, kada su bili zatvoreni naši suđeni
ako se sjećate, general Đuro Dečak i drugi kada je bilo. I ovako je isto svijeća stajala u njihovu počast. Dva mjeseca kad su građani Zagreba dan i noć čuvali svijeću. Oni su nam poklonili ovih koji su sada radili za zalicu svijeću. Sada smo u povodu papinog poraska. E sad je, gdje su nam? Evo dolazi, nemojte, dolazi. Evo, dole.
Gospodin profesor Lang, nek priđe bliže. Molim doktora Langa, nek dođe ovdje kod mene. Jezda je tamo kamen temeljac, ali on će trebati ovdje uz mikrofon. Ovi koji su gore na bini, neka malo siđu dolje, osim dakle, skoro prije godinu dana ovdje je u Novu Bilu došao bijeli put iz Zagreba, Splita i ostalih hrvatskih gradova, došao je nakon tegobnog puta do Nove Bile. U tom trenutku oduševljenja i onih koji su došli iz raznih dijelova Hrvatske, hrabri ljudi i dobri ljudi. U tom trenutku oduševljenja i mi smo bili još više oduševljeni koji smo vas dočekali i bio je veliki broj naroda, ljudi ovdje pred crkvom. Večeras nismo zvali narod ovdje jer će sutra biti glavni program. Htjeli smo ovaj kamen temeljac staviti ovdje u crkvu da jednu noć prenoći, da bude ovdje pod ovim svodom gdje je bila do sada bolnica, a poslije ćemo ga sutra odvesti na mjesto, lokaciju nove bolnice. Ovom prilikom, preko vas koji ste došli ovim bijelim putem, želim da zahvalim uzoritom kardinalu Franji Kuhariću koji je posvetio ovaj kamen temeljac. Želim da mu prenesete našu iskrenu zahvalnost svih radnika ove bolnice, Franjevaca, ove župe, naroda iz ove župe i Lašvanske regije. I Papa je s nama i postavili smo ovdje ove slike, ali ne samo preko slika, nego preko križa koji je upućen ovdje preko Tomislavgrada do nas. Evo, fratar ga je donio, mi zahvaljujemo i Svetom Otcu Papi da zna za Novu Bilu. Ja večeras neću pozdravljati posebno nikoga, jer sutra, kažem, glavni je dio programa, a posebno želim večeras dati riječ doktoru Slobodanu Langu, ako želi ovom prilikom, a sigurno da želi, uputiti par riječi vama koji ste prisutni ovdje. Potresa su me ove slike. I
vratio sam se više nekoliko godina unatrag na današnji dan, 91. 18.10. zajedno sa mojim prijateljem ovde, Brankom Čulom, sam se u noći, smo se ukrcali pod Pljuskom u dva kamiona, gdje su ljudi bili u dva sloja. I nisu imali ništa nego svoje zavežljaje. I bili su to Hrvati iz Iloka, koji su bili protjerivani iz svog doma, zato što su Hrvati, a koji nisu imali čak niti pravo da mogu sjediti u jednom redu na podu kamiona. Išli smo s njima i tada u noći bilježio sam njihova razmišljenja u tom Pljusku, kad su se sručila na oblake, oni su vozili se u kamionima koji nisu imali brisače za stakla. Krajem tog mjeseca krenuli smo za Dubrovnik, zajedno sa prijateljem ovdje Alojzijem Prasoli i konvojem za Dubrovnik. I tada smo rekli da više nema odlaženja. Tada je i veličanstvenu ulogu odigrala hrvatska majka i hrvatska žena. Kada je došao zapad i ponudio je brodove da napusti svoj dom, onda je hrvatska žena i majka u Dubrovniku odbila pomoć koja znači razaranje obitelji i doma. I 1700 žena je tražilo da odbija takvu pomoć. Da će one ostati sa svojom obitelji i sa svojim domom. I da odbijaju humanost koja znači da se može u miru pucati na njihove sinove i na njihove muževe. I očuvale su i hrvatski dom i obitelj. 92. u ovo vrijeme došli smo u Travnik. Počela je raditi jedna bolnica u Novoj Biloj i razumili smo u vremenu kad su se rušile bolnice i crkve, kad je svijet bio zaokupljen tragedijom ovdašnje žene, znali smo, ako ne smognemo snage objediniti duhovno i tjelesno, ako ne nastane Franjevačka bolnica, ako se ne stvori katolička bolnica, ako ne bude svaki dio ljudskog stradanja, svaka patnja koja je prema nama išla, ako ne bude istovremeno ispunjena duhovnošću, da nemamo šanse. Lani, u ovo vrijeme, stavljeni smo na kušnju da je trebalo do kraja povjerovati u dobro, povjerovati da je se u najvećem zlu, kada svijet ne zna što čini, da se može mirnim putem zaustaviti, da ste vi ovdje u Lašvanskoj dolini duša hrvatskog naroda i da ćete vi biti ti koji ćete dati život hrvatskom narodu i koji ćete mu dati nadu i putokaz. Mi smo danas učinimo jedan daljnji korak, sutra ću ja reći o tome, ali danas u ime svih i onih Iločana i Posavaca i Slunjana i cijelog hrvatskog naroda koji je bio progonjen vjekovima i u ovom ratu, ja vam zahvaljujem u Novoj Biloj, u Lašvanskoj dolini, ja vam zahvaljujem u Hrvatima Srednje Bosne, što ste vi simbol hrvatske obitelji i hrvatskog doma, što ste očuvali taj dom i što ste pružili nadu cijelom hrvatskom narodu. Hvala vam. Zahvaljujem doktoru Langu. Svakom
gostu koji dođe ovdje u Varšavsku regiju, sigurno će biti značajno da vidi mjesta stradanja, događaja rata. Vi ćete imati priliku sutra nešto od toga vidjeti. Međutim, svakom gostu može izgledati da nije baš tako stradalo, da nije toliko ruševina, premda ih ima, možda ih nećete sve vidjeti. Ali ja ću vam reći da je najviše ruševina u ljudskim srcima, dušama, zbog toga što ima mnogo veći broj mrtvih nego kako to izgleda po zgradama. I to je najveća bol i tu bol ćete susresti u ljudima. Nešto od te boli prikazano je na ovim fotografijama ovdje izloženim. Vjerujem da ste već mnogi vidjeli i večeras želimo da se ove fotografije nekako ozvaniče, da se otvore. Možda neko zna za tekst "Sutra je novi dan i život teče, ne postoji ni bol, ni jad što proći neće" iz pjesme koju pjeva Tereza Kesovija. Ja je iznenađujem ovom prilikom i pozivam da dođe otvoriti ovu izložbu. Izvoli Tereza, gdje si? Glazbeni virtuoz. Hvala vam na ovoj izuzetnoj časti koju ste mi priredili. Ja sam duboko potrešena svim onim što sam doživjela danas poslije podne. Kad sam prošla kroz one tri male prostorice u kojima su ležali ranjenici, a znam da je u ovom prostoru ležalo stotine ranjenika. Da se u dvije male ćelice operiralo preko 1000 teških ranjenika. Srela sam jedno malo djetešce od 4 godine. Pomilovala sam svakog bolesnika. Po glavi dala mu ruku, rekla nekoliko riječi. A onda sam ugledala jedno lice, lijepo lice mlade majke u suzama. Ležala je u krevetu, nije ona bila bolesna. Ona je oboljela od tuge, zato što je njena 4-godišnja djevojčica bolesna. I ona ako ne ode na more, ona je imala preko 20 upala pluća. To malo stvorenje od 4 godine. Ja nisam mogla suzdržati suze, a nisu mogle ni sestre, koje su vidjeli mnogo strašnije scene, kad je to dijete plakalo, vidjeći majku kako plače, i kad je rekla mama, nemoj plakati. Ja sam rekla, curice, ti ćeš ići na more. Ti moraš otići na more, jer samo tako možeš preživjeti, jer samo tako možeš živjeti i stvarati nove živote. Kad sam ja otišla, čula sam da je djevojčica svima rekla, meni je teta obećala da ću ja ići na more. Znaš, mama, rekla mi je da će otići na more i mene ovdje više neće boljeti. Čini se za ovu novu bilu. Čini se za Laškansku dolinu puno. I ja nisam ovdje pozvana da puno govorim, ali osjećam da moram nešto reći. Da se moram zahvaliti profesoru Slobodanu Langu, koji je inicijator mnogih dobara, mnogih dobrih dijela. Neka mu dragi Bog podari zdravlje još, a volje on ima dovoljno, pa ćemo mi doći, jer učiniti se još mora jako, jako puno. Ja sam saznala da za ovu bolnicu, da bi ona profunkcionirala, treba barem 25 do 30 milijuna maraka ili dolara, nemojte me puno pitati. To je sve jedna ogromna hrpa papira koje mnogima ne bi bile vrijedne kad se ne bi radilo o gradnji i izgradnji jedne bolnice. Pa da ja ne duljim, ja bih želio otvoriti ovu potresnu izložbu fotografija koje zaista kad pogledate, upitate se da li su to mogli učiniti oni koji se ljudima nazivaju. Ja ne znam. Pogledajte ih dobro poslije. A ja bih željela na ovom svetom mjestu, ispod Kristovog lika,
otpijate onu pjesmu koju sam prvi put pjevala u Međugorju. A pjesma se zove, napisao je Ranko Boban, Bosna Srebrena. Dolinom Lašve teče tuga, noć ostavljenih beskrajno duga. Dolazi zima, duga i hladna, majke u crnom, a djeca gladna. U tvojoj kući, u novoj biloj, u krilu tvome svetosti miloj, u svetoj kući ispod tvoga lika lome se krici očajnika. Bolnica u bilo je svjetlost i nada, spasenje za dušu i tijelo što strada. Djeca svetog Franje prijatelje zovu da otvore srca za molitvu novu. Srebrena Bosna plače i pjeva, prkos i ponos u suzi sjeva. Srebrena Bosno, kolijevko naša, molimo za tebe, sto oče naša. Majke rađaju, očevi ginu, za ljubav svoju i istinu, za mir i dobro živote daju, a ujaci vječno ostaju. Bosnom ka sjeveru, do Vukovara, studeni zima boli stvara, Neretom ka jugu do Dubrovnika, prognani svuda ista slika. Bolnica u biloj je svjetlost i nada, spašenje za dušu i tijelo što strada. Djeca svetog Franje prijatelje zovu da otvore srca za molitvu novu. Srebrena Bosna plače i pjeva, prkos i ponos u suzi sjeva. O srebrena Bosno, kolijevko naša, molimo za tebe, sto oče naša. O, molimo za tebe, sto oče naša. Ja ću ponoviti one riječi nakon ove pjesme, a sutra je novi dan i život teče, ne postoji ni bol, ni jad što proći neće. Sada pozivam ovdje gospodu koji su sredim da se malo razmaknu, jer imamo HKD, oprostite, na moment prekidaju me, zbog toga što sam zaboravio najaviti Srećka Stipovića koji je priredio ovu izložbu, i koji se želi Terezi zahvaliti jednom uspješnom fotografijom. Prije svega želim vas sve iskreno i od srca pozdraviti. Za mene je ovo bilo malo iznenađenje, jer nisam ni ja uopće znao da će baš Tereza otvoriti moju izložbu, što mi je posebno drago. Posebno pozdravljam prijatelje Bijelog puta. Često puta mi Vitežani, žitelji ove naše Lašmanske doline, pitamo se šta je to Bijeli put. Ja ću biti slobodan pa ću reći ono što ja mislim. Bili smo u jednom zatvoru osuđeni na, može se reći, vječnu robiju. I odjednom stiže vam oslobađajuća presuda. To je bio Bijeli put. I zaista, evo, i ovoga puta dolazi i donosi nam nešto zaista veliko, nešto zaista novo, nešto što je, zahvaljujući ovoj bolnici, pomoglo da ovaj narod opstane i ostane na ovim prostorima. Još samo ukratko da se predstavim, ja sam Srećko Stipović, inače profesionalni novinar, diplomirani žurnalist i fotoreporter. Ovo je moja četvrta po redu izložba ratne fotografije. Nažalost,
Svaka peta fotografija sa ovih slika je obišla svijet, da li preko Reutersa ili Associated Pressa, dakle svjetskih agencija. Ni danas ne biste mogli pogledati patnje i stradanja hrvatskog puka da gospodin Drago Bilandžija, ravnatelj bolnice, nije pomogao da se ove fotografije urade, jer kažu da pjesnici, slikari i novinari obično nemaju novaca. Zato mu se iskreno i od srca zahvaljujem. Zahvaljujem se i svom prijatelju, akademskom slikaru Anti Mamuši, koji je imao velikog udjela u opremanju ovih fotografija. A neću zaboraviti ni naše jedine donatore u ovom projektu, a to je poduzeće građevinskog materijala iz Busovači koje nam je darivalo ove Mediapam ploče. Hvala, živjelo. Hrvatsko kulturno društvo Napredak gaji izvornu nošnju, izvorne pjesme iz Novog Travnika. Molimo, stvorite im prostora jer oni imaju nekakva kola i pjesmu. Pa im malo omogućite da razviju svoje kolo između vas. Oh!
Zahvaljujem Nabratko iz Novog Travnika. Ugodni su, kako se čuo što imaju programa, da bi odmijete ujutru mogli pjevati i svirati. Međutim, svjesni sutrašnjeg dana i da imamo dosta programa i svjesni da su nam gosti umorni i da moraju se smjestiti i ići na svoje odredište, na korak. Ja ću vam pročitati raspored kada vas budu ispraćali mogu ono još jednu svijetu. Ali da vam pročitam raspored sutrašnjeg programa i raspored prenoćišta. Mi smo ovdje predvili da iz bijeli putem dolazi negdje oko 100 gostiju. Pa smo tako odrenuli da Zbor Hrvatske mladeži i članovi grupe Pan i Valjak noćiva u Novom Travniku hotelu. Ja ne znam je li to provedeno do sada, a svi, da ne razlikujemo ljude, da želimo razlikovati, ali morat ćemo ipak uvijek nekako odrediti. 40 ljudi, 40 uzvanika, gosta iz Bijelog puta, ide u hotel u Vitez, znamo da imaju prenoćište i hranu. Dakle, 40 ljudi. Sad ćemo nekako napraviti raspored kojih 40 ljudi ide u Vitez, ovdje ćemo se to dogovoriti. E, sve je već napravljeno kraju periodu. Dobro, a sada da vam kažem šta ima za sutra. Ako neko ostane bez stomaka, ovdje ima civilna zaštita koja je spremna 100 ljudi u Novoj Bili. Dakle, oni su spremni, a ovo smo hotele uzeli samo radi toga što je lakše dobiti informaciju kad se kreće, gdje se kreće, tako dalje. Dakle, sutra u 9 sati predviđeno je otvaranje Hrvatskog konzulata u Novom Travniku. Vi ovdje, dosta vas neće imati u tome neku ulogu, a oni koji trebaju imati ulogu, oni znaju za to. U 10 sati u Novoj Bili održat će se sastanak odbora za izgradnju nove bolnice sa upravnim vijećem bolnice. Također, vi ovdje prisutni nemate tu nekakve uloge, jer odbor dolazi tek sutra helikopterom sa, dakle ima susret sa vijećem, upravnim vijećem naše bolnice ovdje. Evo ovo što je važno za vas, jest u 11 sati služit će se svijeta misa na Dubravama, lokacija gradnje nove bolnice, nakon čega će uslijediti intoniranje hrvatske himne, prigodni govori i sam svečani čin polaganja kamena temeljca. To je dakle ključna točka u 11 sati, za tu točku treba krenuti pola sata do sat prije da bi se moglo sve nekako smjestiti, uskladiti, jer pretpostavljamo da će tu sutra biti 5 do 10 tisuća ljudi. Što dalje slijedi? U 13.30 sati, ovo je važno za novinare, predviđeno je u hotelu Vitez konferencija za tisak. U 14 sati predviđen je ručak svečani za sve uzvanike u hotelu Vitez. Između ručka i 7.5 sati negdje treba biti utakmica, ali o tome nema podatke kada, gdje, to ćemo vidjeti sutra ujutro. Dakle, utakmica između Hercegovine, nogometna utakmica između Hercegovine i Srednje Bosne. O tom ćemo ujutro čuti. U 17 sati je na važna točka u Novom Travniku, održat će se nastup grupe Pan i Valjak i drugih učesnika koji će biti u dvorani sportova u Novom Travniku. Predviđeni su također i susreti mladeži u Novom Travniku, o čemu će javnost biti blagovremeno obaviještena. Još što želim reći, što nije ovdje napisano jer nismo točno znali ko se dolazi, Tereza Kesovija će nastupiti sutra na ovom poslije mise i poslije polaganja kamena temeljca sa svojih nekoliko melodija i tako svojom pjesmom dati doprinos vedrim danima Vlašinske regije. Hvala. Hvala lijepo što ste me saslušali. Sada možete razgledati fotografije, možete obići bolnicu, možete se uputiti na odredište, možete poslušati još koju pjesmu od grupe Napredak. Izvolite što hoćete izabrati.